situaciju da je vojska otišla, ostaje ministar obrane. Zanima me kako biste vi postupili u ovom slučaju i što ste razgovarali s predsjednikom jutros, rekli ste da vas je nazvao, što vam je rekao, što ste vi njemu na to rekli? Sad sam sve to objasnio. Ne, nisam li jasno objasnio, kako biste se vi ponašali u takvoj situaciji, ostali biste na ovim državanju? Gledajte, ja mislim, možemo sada od toga raditi što god hoćemo, ja nemam u ovom trenutku pozdane informacije ko je koga pozvao, ko se pojavio, je li bio u protokolu, nije bio u protokolu, gdje je ko stajao. Ja nisam bio dole danas, imao sam druge sastanke. Kad se vrati ministar, razgovarat ću s njim da vidim cijeli ime informacije. Vi ste li vi napravili isto kao predsjednik Republike ili kao ministar? Ja sam svoj stav o toj temi rekao jako puno puta. Imamo tu jednu vrlo delikatnu i specifičnu situaciju. Imamo za dom spremni iz Drugog svjetskog rata koju osuđujemo, ne prihvaćamo, sve što ima veze sa ustaškim režimom, dakle to sam rekao, ne znam, 100 puta zadnjih nekoliko godina. Imamo situaciju u Domovinskom ratu, imamo te postrojbe, imamo njihovo postojanje, imamo poginule za Hrvatsku i to je ono što je u krajnjoj liniji bila i vrlo osjetljiva zadaća povjerenstva koje je vodio predsjednik HOS-u, tada akademik Kusić, gdje smo rekli imamo tu jednu vrlo osjetljivu situaciju i za kontekst komemoracija iznimno mogućnosti. To je sve. Da sam rekao, komemoracija da, provokacija ne. Kažete da ovo izgleda više kao provokacija nego komemoracija. Treba li onda možda ići u jasnije zakonsko rješenje i kada je riječ o amblemu HOS-a? Znamo kada je ta udruga registrirana, da oni imaju legalno taj pozdrav u svom amblemu, ali treba li ići na to da se taj ZDS mijenja i u njihovom amblemu, budući da je sad nejasno kad je riječ o komemoraciji, kada o provokaciji, a sami kažete da vam ovo više izgleda kao provokacija nego komemoriranje žrtve. Mislim, ja mogu sad ispričati cijelu priču koja će, ne znam, iz svega ovoga jedan put nekakva odgovornost se vraćati na HDZ. To jednostavno nije tako. Dakle, prvu registraciju toga grba imate u vrijeme Račanove vlade, ministarstvo pravosuđa i uprave, vodio ga je profesor Ivanišević, oni su to tada registrirali, tako je to ušlo u kontekst legaliziranja, ajmo reći, toga grba, odnosno pečata, što je već bilo. Imao SDP šansi i tada i kasnije kad je Milanović premijer to mijenjati. Ono što smo mi napravili za razliku od drugih, otvorili smo tu temu, okupili sve ljude različitih svjetonazora, pravnike, povjesničare, politologe koji nisu malo o tome raspravljali. Napravili su jedan dokument jedinstvenog karaktera koji je bio kritiziran ili uvažavan. Po meni je jedan jako dobar dokument, kako uopće do tada nismo imali. I mislim da je on precizno naveo kako da tretiramo tu situaciju koja je, htjeli mi to ili ne, jedno recentno nasljeđe Hrvatske. I oni koji su pognuli za Hrvatsku, ja ih poštujem. I mislim da uvijek prema njima moramo dati pijetet. Da li se to politički zlorabi u 30 godina kasnije, zlorabi se. Zato sam vam i spomenuo ovaj slučaj na Markovom trgu. U krajnjoj liniji neki od tih ljudi su bili na listama, recimo Davorinskog pokreta, na izborima prošle godine. Zamjenik gradonačelnika Kutine. Mogu se tako biti principijelni, nikad je bila obljetnica 20. ovoga, pa niko nije otišao, svi su sjedili, gledali zastava prošla i nikome ništa. Sjećate se? Sjećam se, da. Pa onda što? Mi pokušavamo cijelo vrijeme pokušavamo objasniti stvar. Dakle, taj dokument koji smo dali, on je najbolje što do sada smo imali u tome da uvažimo neke realnosti koje postoje. I pokušavamo napraviti jasnu distinkciju. Za nekoga nema distinkcije. Za jedan dio spektra nema distinkcije, nego znak jednakosti. Za jedan drugi dio spektra nije isto. 91. i 41. Nije. Jednostavno nije. I pokušavate na razuman način tu zaista to limitirati kao jednu vrstu maloga izuzetka uz poštovanje onih koji su izgubili život za Hrvatsku, ali to danas više nije bitno. Danas je samo bitno simplificiranje dane. Pa vidio sam kratko samo taj naslov. Da vam pravo kažem, uopće me ne zanima to pismo. Od čega mislite da je sada u ovom trenutku odluče tako nešto postoje? Ne, vidio sam samo naslov, ne vidim zašto bi se uopće osvrtao na to. Niti je on član HDZ-a, a sa svojim pravnim problemima nek se on brine. Gledajte, stvari moramo pogledati realno. Cijelo vrijeme ja pokušavam to objasniti svima i
zaista to ovisi o rezultatu na semaforu kojeg vidimo, da li je veliki broj zaraženih, da li je veliki broj ljudi hospitaliziran, da li je veliki broj ljudi na respiratoru ili da li ih, nažalost, više preminulo ili je ta situacija manja. Mi smo sada u jednoj objektivno boljoj situaciji nego što smo bili prije nekoliko tjedana. O tome sam temeljito govorio jučer i na vladi i kasnije na presici i to je dobro. Međutim, nismo mi još u fazi da je opasnost nestala. Dakle, pa to je svima jasno. Dakle, ja sam imao dva druga slučaja gdje sam nakon takvih nepovoljnih odluka povjerenstva za mene dobio presude na upravnom sudu. U slučaju da i ova bude nepovoljna, ja ću ponovno iskoristiti svoje pravo kao građanin da zaštitim svoje pravo i svoj čvrsti stav na sudskim putem, pa ćemo vidjeti. A ja sam baš danas nakon ovog sastanka koji smo imali s Končarom zamolio ministra Čorića, ministra Aladrovića da malo obave određene razgovore i konsultacije, da vidimo što se tu to točno zbiva. Dakle, to je neki munjeviti razvoj događaja nakon što je preminuo predsjednik uprave, to je i bivši predsjednik uprave Podravke, da mi jednostavno daju u ponedjeljak određenu snimku stanja, što se događa i zašto mora vidjeti koji su korijeni tih razmimoilaženja. Spomenuli ste Podravku, imate li novu osobu? Kad bude vrijeme, da. Kad će biti vrijeme? Pa, bila je neka intencija da bude nadzorni odbor Podravke, čini mi se, jučer ili ovako nešto. Ja sam se zapitao ko je taj koji je to odlučio, ili neko drugi bio konsultiran koji je relevantan sa strane države, ispada da nije, pa se to odgodilo. Što se tiče lokalnih izbora i što se tiče, vidimo, ove cijele rasprave o zakonskom okviru, koje malo se tiče i situacije sa nekim našim dužnosnicima, dakle, ja ću još jednom ponoviti. Ja mislim da ovaj zakon kojeg smo donijeli, dobar zakon, da nema nikakve potrebe ići u česte izvanredne izbore na lokalnoj razini. Imali smo, ja mislim da je u Orahovici, tamo u Virovitičko-Požeškoj županiji, samo u mandatu našem, ja mislim, 3 ili čak 4 puta su padala vijeća, gradonačelnici, nikakve koristi za Orahovicu, 3 puta izbore na lokalnoj razini, ja nisam vidio. Ove situacije koje se događaju su iznimke, one nisu dobre. One koji je izabran demokratskim mandatom i legitimitetom uvijek može sam dati ostavku. To je isto jedna mogućnost. Ali nije baš često da to rade. Nije često, ali to se isto može. Znači, za šta je bitno? Koja je bila filozofija tu? Dakle, iz kuta kojeg, kako smo mi gledali, dakle, parlamentarni izbori su neka druga priča. To je apsolutno druga situacija. Ovo za lokalne izbore može doći do takvih situacija, prava korist pobjedi iz prakse nikako za razvoj. Samo troškovi, komplikacije, daljne podjele, vrlo kratak period za bilo što realizirati. Nisam ja vidio tu dodatnu vrijednost i ne vidim je ni sada. Što se tiče presumpcije povjerenja, onoga koji ide u izbore i dobiva povjerenje, ono je broj 1. To je temeljna stvar. Što se tiče načela koje svako sa sobom nosi, da li u nekom trenutku neki problem tako velik da zahtjeva jednu pauzu i riječ hvala, zahvaljujem se, neka radi zamjenik ili neko drugi, to se uvijek može.